trebalo obezbijediti da su djeca bezbedno za da prolaze. Prenda više ne važe ni ta pravila, posebno kod djece, a bogom i kod je starije ljudi. To je greška ovdje. Ovdje semafore ili otvorite vrata ovdje, ovo blokirate i na semafor da idu. Totalno je, ovo je totalna glupost, ja ne znam ko je ovo mogu da napravi ovo. Ovo je stvarno za svaku osudu. I ja izbjegavam ovaj prelaz, sad ću prijeći, ali ide na semafor. I zbog vozača, i zbog mene, i zbog svakog. Ali djeca normalno, znate što oni rade u 9 sati na odmah? Oni blokiraju saobraćaj. Od krivog mosta ne može da se prođe ni tamo ni ovamo. Za 15 minuta. To je a svašno. Oni i posebno mala djeca, dok ne izađu na sred ulice, odnosno pješačkog, ne vide i da li ima u tu susret. Ali zato semafori. Zato ovo zatvoriti. Zatvoriti ogradu zatvoriti, i tamo otvoriti, ovaj pješački, jel? Otvoriti i ovaj uništiti. Tamo imaš semafore koji hođe. Aha. I tu su im prodavnici. To im je sve blizu. Oni ne kupuju ovdje ništa. Ovdje oni ništa ne kupuju. Oni idu tamo, onu samu poslugu i onu tamo ovdje prodavnicu. I u Siciliju. I vidite kako je to sve tamo bliže nego ovdje. Da. I ukloniti da ne može niko parkirati ovdje. Mi smo u onoj drugoj ulici pa smo parkirali golfa novoga preko one zgrade. I ona je, napola ga je prepolovio. A ovdje to ista ulica parkira, svak gdje hoće. A ovdje je parking, iscrtan. Je li vam to logično? Nije logično, ja ne znam, to je neko imao vezu, pa ajde daj da ti iscrtamo. Eto tako. Da. Ovdje djeca, ovo je samo ulaz u školu, kad djeca stanu tu, prosto moraju izaći na ulicu. Ne, jer djeca da nema to, nije iscrtano, djeca bi išlo gore pa bi išlo na semafor. Ne bi ovdje, to je opasno za djecu.